Bijeloplavi nakon derbija s Hajdukom gdje su osvojili bod, ali igrom nisu oduševili, žele svoje napadačke ambicije pokazati u puli gdje ih prije svega čeka težak teren, ali i ranjeni domaćin koji je opet mijenjao trenera u oči sraza s Osijekom. Pitanje je postavljeno i treneru Zekiću, hoće li Osijeku u puli kod Istre biti lakše pokazati napadački nogomet i igrati puno ofenzivnije. Pitanje je da li, da li nama lakše nametnica ili, ili, ili ne nametnica. Pa je, evo sad ćemo raditi analizu s igračima, dosta smo toga to pogledali. Imali smo jako dobri detalje pred Heduka, nažalost do nekakih 20 metara i tu smo zakočili sami sebe i dosta smo imali tih pogrešaka i onda smo morali trčati nazad i onda smo lomili sami sebi svoj ritam. Tako da ima dosta prostora za napredak, slažem se, trebali smo biti dosta hrabri i bolje se priključivati, opet ponavljam, kad smo se priključili, onda nismo imali ideju i hrabrost odraditi nešto jedan na jedan, a bez toga danas je teško, možeš imati više šansi. Osijek ima problema sa sastavom, nedostajaće sigurno stoper Bralić koji je skupio tri žuta kartona, a svoj debi nastup mogao bi imati i novi napadač Slovak Ladislav Almaši. Ja sam ga doživio onako što smo i tražili, znači jednog target mena, da imamo igrača koji igra dobro okrenut leđima. Visoki, a s tom visinom nije, nije loš s tehnikom, s obzirom kako znaju igrači biti tih, tih karakteristika, tako da mislim da će vam svakako pomoć i mi moramo njemu pomoć u startu da li će nas prvi 11. U, u, subotu, to ćemo još vidjeti. Osijek očekuje tvrdog i borbenog domaćina, pa uz dosta loš travnjak u Puli bit će to vrlo zahtjevna utakmica za osječki sastav koji želi osvojiti sva tri boda. Utakmica se na stadionu Aldo Drozina igra u subotu od 15 sati, a očekuje se i podrška vjernih navijača Osječke kohorte.